današnji gosti, predsjedniče mjesne zajednice, ja vas najsrdačnije selam i mi pozdravljam. Čestitam evo kulturno-umjetničkom društvu SAZ na evo drugoj godišnjici uspješnog rada. Kao što smo čuli iz već ranije izloženog, ovaj KUD ima preko 100 članova od najmlađih do najstarijih kategorija i zaista to je jedan uspješan rad koji zaslužuje svaku našu pohvalu. Mi naravno nastojali smo kako KUD-u SAZ, tako uopšte u mjesnoj zajednici Koprivna da budemo od pomoći i podržavali smo sve projekte, pa evo nadam se i vjerujem da smo bili od koristi. Naravno nastavit ćemo i dalje da podržavamo rad i kulturno-umjetničkog društva SAZ, ali i svi drugi aktivnosti na području ove mjesne zajednice. Ja vama čestitam prije svega na uloženom trudu, entuzijazmu u radu i što našu kulturu i tradiciju prenosite na naše najmlađe generacije i na takav način, rekao bi, obezbjeđujemo da se ono što je bitno za naš narod otrgne od zaborava. Svima vama želim prije svega da večeras se lijepo družite i da provedete ugodno večer. Hvala vam na pažnji i da ste mi živi zdravi. Hvala gospodinu Nerminu Ogreševiću.